Pozdrav svima, kao što znate, doba je koronavirusa, samoizolacije i karantene, međutim, ako imate sreću da živite blizu šume, to ne znači onda da morate prestati sa snimanjem prirode. Tako da ćemo vas malo prošijati, vidjeti što ima u šumi. Tu su već prve bijele šumarice. Pridružite nam se malo šetnjici. Evo, početak travnje, ali još uvijek su nam žive šumarice, bijele šumarice. Simbol proljeća, crnog ranog. Eto, preživjeli su i u travnju. Bilo je hladno u drugoj polovici ožujka, tako da još uvijek imamo bijele šumarice. Ajmo vidjeti dalje što još ima u šumici naše lijepoj. Kopriva. Samo što se ove koprive ne moramo plašiti, to je mrtva kopriva. Ima više vrsta. Ova je jedna sa ljubičastim cvjetovima, lamium, purpureum. Evo jedna je prava kopriva, da nas ne prevari. Još je mlada, još čak nije razvila one iglice, neka. Znači ova kopriva, ali sa cvjetovima, znači nje se ne moram bojati. Prave koprive imaju potpuno drugčije cvjetove, njih raznosi vjetar, znači nisu ovako šarne. Znači šarne su zato da bi prenosili ih kukci. Evo, pravo botaničko bogatstvo, na svega par metara kvadrata, puno vrsta, ajmo vidjeti šta ima. Još nalazimo i šupaljke, šupaljke su karakteristične za rano proljeće, ali rekao sam, malo se pomiješalo toplo hladno razdoblje u ožujku, tako da su preživjela i ove hladne vrste, a već su došle tople. Šupaljke su meni baš jako lijepe. Evo, ove ćemo i plodove. Te plodove jedin će raznose mravi okolo. Šupaljka dobila je naziv jer ima šuplju stabljiku. Baš ih jako volim. Evo jedna prava proljetnica ljekovita. Plučnjak. Pulmonaria officinalis. Nje ima cijelo proljeće i je jedno od najranijih. Evo zlatica, Ficaria verna. Česte ovako uz ove niže, malo vlažnije dijelove. Zna biti cijeli pravi tepih. Jedna već posrnula bijela šumarica. Uskoro će ovaj kraj. Eto, malo ima šupaljki. Tu ima divljih mrkvi. Šta još ima u blizini, da je zanimljivo. A, evo. Pumpka vežuha. Ova je malo svježija. Ova je tu odsvala. Isto volim te režuhe iz skupine kardamine. Onako baš su onako sočne, lijepe, kao što je travanje šumi. Pogledajte, češnjača počinje rasti. Cvjetovi još nisu. Češnjač je dobila naziv što kad ju malo mrcu zniječite, ima okus po češnjaku, naravno. Bročika. Čekinjasta bročika, točno se vidi, imate dlakice čekinje i ako idete prstom u stabljiku, kako zapinje, isto tako su i listovi slični. Znači čekinjasta bročika. Šta još imamo? Počinje tu sve i svašta, budemo mi našli. Ovo je, mislim, jedan žabnjak, ranunculus, nisam još siguran koji, neka procvate. Idemo dalje, režuhe. Isto jedna vrsta, česta je ovako šumskim dolcima, dolovima, ovo ćemo se promijeniti. Uvoli vlažna staništa, krizosplenium alternifolium. Ima ovako malo neugledne žučke stelističe, ali meni su jako lijepi. To je relativno niska biljka, ne raste puno, odnosno ne raste visoko, ali ima puno dosta. Neimenovno ću malo zgaziti, ali to su sve neke vrste koje podnose kažnje. Jedna često slavica, već je zgubila cvjetove, ali prepoznajem ju Veronika. Još nisam siguran, treba bi pogledati. Ali jedna od često slavica. Ipak malo pazim gdje hodam, da baš ne zgazim. Evo još jedna režuha.
Još nema cvjetove, ali prepoznam da je to kardamine bulbifera. Zašto bulbifera? Ima bulbile, to su rasplodnati lešca. Tu se vide točno. Dobro, ovi su pupovi cvjetova naravno, ali imate, vidite, u bazi te rasplodnati lešca. Znači ne razmnožavaju se samo cvjetovima, odnosno plodovima, sjemenkama, nego i vegetativno. Puno fikarija. Baš isto volim. Budem čak jedno snimio. Makroobjektiv. U idućem videu pogledajte malo više fotografije prirode i makroobjektiva. Pa ću vam objasniti šta je i ovo i tako dalje. Eto, jedna lijepa fotkica. Idemo dalje. Tu svašta već počinje nicati. Prepoznam neke koje su vrste. Ali to ćemo za koji 10 dana vidjeti. Update na stanje, kako se kaže. Puno fikarija. Ovo su lijepe. Polje šumskih režuha tamo. Ovo je stvarno jedno od najljepših razdoblja, kad je sve sočno, zeleno, sve šareno od cvijeta, nema komaraca, milina. Prvi leptirići lepršaju. Sve zujka, bumbari, pčele, život počinje se razmahivati. Evo, počinje listati i bukva. Pogledajte kako su lijepi, sočni, ako još smežurni listići bukve. Ne radi bih pojao. Kako su lijepi. Zato ima proljetnice, jer šuma još nije toliko listala, ima dosta svjetla. Kad se bukva raširi sa listovima, puno manje svjetla će doći i onda bude kraj eri biljaka proljetnica, ali za sada uživamo. Ajmo malo dalje. Još jedna od šumskih režuha. Ovakvi šumski dolci, gdje je dosta vlage, znači i sa jedne i sa druge strane su brda i vode se slijeva. Što oborinska, što podzemna. I zato tu je vlažno područje, ima ovih silnih biljaka. Tu raste i jedna vrsta stabla, zove se joha, poznata kao vrsta drveća koji voli dosta vlage. Slično tako, nalazimo i grab. Ima drugčiju koru, ovako, dosta glatku, dosta neravnu, ima ovako liševe, bijeg od liševa. Isto vrsta drveća koje često nalazimo u ovakvim dolicama. Inače, mislim da nalazimo na Bilogori. Jako mala nadmorska visina, možda kojih 100-150. Nisam točno siguran. Znači, to je vegetacija uglavnom bukovih šuma. Onih najnižih. Evo, našli smo jednu malo odrasliju kardamine bulbifera. Znači, to su pupovi cvjetova. A ovi bulbili, rasplodnati lešća, su ovdje. Malo približit ćemo. Znači, to su ti bulbili koji će otpast. I tako se biljke razmnožava. Evo jedna vrlo zanimljiva vrsta. Pogledajte kako se pomalja iz starog lišća. I nema zelenih listova. Biljka cvate, liče je zapravo malo i ocvala. Ova je svježija. Ova se biljka zove potajnica, Latreasqua maria. Potajnica ne samo što je ovako potajno se diže, ona je parazit, znači to je biljka koja parazitira, znači ne stvara sama svoju hranu, nema zelenog lišća, nema klorofila, nego njeno korijenje izvlači iz drugih biljaka, hranjive tvari, minerale itd. Znači biljka parazit, vjerovalo ili ne, kod nas je isto ima biljaka parazita, nije samo u pitanju imela koja je zapravo poluparazit. Evo jedna vrlo zanimljiva vrsta. Ova se vrsta zove dvotaktol. Endemična je, šalim se, široko rasprostranjena na ovim našim šumama. Eto, izrasla je, ima vrlo zanimljive ovako roskaste, ko potenica, isto je parazit u šumi. Uzet ćemo u povratku, sad ćemo tu staviti na vidljivo mjesto.
jedna od vrsta, nije baš tako česta. Priznaću, trenutačno mi je mozak u blokadi, ali naravno, kako sam poslije montirao, vidite ovdje kako se ta vrsta zove. I baš ju volim, onako zna isto oživiti ove šume u proljeće. Eto, čak i jedan biolog može malo zaboraviti. Nisam baš najbolje spavao. Nema ništa ljepše nego te kolistale mlade šumice kada je sve još sunčano, ima zelenila, užitak jedan. Znači, treba se čuvati i distancirati ljude za vrijeme epidemije, ali ako ste imalo blizu prirode, kao što sam ja, treba izaći van, treba nam D vitamina, treba nam svježeg zraka, uživanci opuštenja, šuma liječi od stresa, svega svačega. Tako da, nema boljeg načina nego liječiti se od korone na ovaj način, kao što sam ja. Kopriva, pogledajte, ništa. Ovo je isto lažna kopriva, malo se pravi važan. Lamia morvala, jedna od većih lažnih kopriva, tek će cvijet narasti, to su pupovi u pazušcima, tako da se isto vi možete malo praviti važni, možete staviti na vrat. Naravno, još jedan put, prave koprive nemaju šarene cvjetove, velike, klasične. Iako, ako niste baš stručnjak, teško ćete prepoznati. Evo nam dvije nove vrste. Jedna je Oxalis acetosella, isto često tim više u lažnim dijelovima. Zečija djetelina nekad se zovu. Baš ima lijepe, nježne cvjetove. Progoni, nježni, bijeli cvjetići. A i stabljikav je ovako. Ko djetelina, pogledajte, baš je nježna. Druga vrsta, odmah je tu. Zove se graholika. Spada u skupinu, znači, fabace. Zapirnjače. I ima, ko je kad sadio graha, vidi ima jako slične cvjetove, iako je boja drugčija. Znači šumska, divlje, graha, nije, zato što ta skupina ima jako, znači skupinja fabace, ali pirnjače ima jako veliki broj vrsta, tu recimo i bagrem i tako dalje. Ovo je baš tipična šumska vrsta. Kako je dobra druga strana, samo što je mali klanac, ali moram baciti toliko. Imamo na sreću prirodne mostove. Otpalo stablo, ali malo verenja. Čvrsto je, ne trese se. Mog zatvorni heo ko ni vere tvorni hoće. A druga strana, predivna je, sva je obrasla sa šumskom režuhom. Šteta što ovo nije strana, ali probat ćemo doći sa druge strane ovog lanca i naći se u ovom moru cvijeća. Nikakav problem. Evo, nekako smo uspili zabiti ovaj klanac, zopro mjesta, ima nešto vode. Ali se bom isplati po ovoj milina, pogledajte ovo tu polje cvijeća šumskog divljeg. Sve mi je strah uopće zagaziti, ali bar malo da uđem. Stavit ću ovaj ruksak foto. Kako je ovo divno. Završ. Cijelo ovo brdo i tamo na onoj strani sve bijelo. Nešto nevjerojatno. Uglavnom šumska režuha. Ima nešto šupaljki. I ostalog bilja. Sve pomalo što smo već vidjeli, ali ovo je završeno. Još jedna biljka zanimljiva. Vidite ove listove izgledaju kao kopita, zato se zove kopitnjak. A cvjetovi su ovako neogledni, neogledni. Uz tlo su. Znači to je kopitnjak. Znači ovaj cvjet. A ovo je smrljivi Martin. Malo se sunča. A stablo
je jedna velika, gigantska trešnja. Znači divlja trešnja. Bome je jedna od najvećih divljih trešnja koje sam ikad vidio. Prepoznajemo po kori naravno, ali i po bijelim cvjetovima. Kora je tipična trešnja, onako hrapava. Nije akro spucala, nego je hrapava kora, znači trešnja. I bršljen, tipična pinjačica. Svega pola sata može se stvarno puno toga vidjeti. I još jedna lijepa vrsta, sa još ljepšim imenom. Naime, zove se Paris. Paris. Paris quadrifolia. Quadrifolia četiri lista. Cvjetovi nisu nešto. Doduše još su uvijek u pupu. Ali je lijepo ime. Lijepa četiri lista. Znači Paris quadrifolia. I evo za kraj. Jedna isto lijepa vrsta sa lijepim imenom. Zimzelen. Ima ovako cvjetove, meni posjeća onaj znak radijacije pomalo. Četvrtasti cvjetovi. Kožasti, dosta tvrdi listovi. Dosta dugo bude. Po mjesec dana i više. Često budu ovako tepisima. Nekad jako, jako gusto. Dosta ih volim, baš su mi lijepi. Idem jednog sad još snimim, da sam komentirao. Samo dokumentarno. Još jedan detalj. Na sam kraj još jedna vrsta. Bude često ovakvom citarastom okruženju. Stellaria holastea. Dosta nježna biljka, ali bude jako gusto. I često kažem nalazim na nekim šumarcima, dosta osjetljenim. Nježne latice, nježni listići. To je to.